I evo ga, nakon vijesti ponovno smo zajedno, vrijeme za teme i goste koje smo najavili. Da li predsjednik Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća Bosne i Hercegovine Milan Tegeltija treba podnijeti ostavku? Posljednja afera koja potresa pravosuđe, rad državnog zatvora, izvješće OSCE-a te druge aktualne teme. Ono o čemu razgovaramo sa našim narednim gostom, s nama ministar pravde Bosne i Hercegovine, gospodin Josip Grubeša. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Ministar Grubeša, treba li Milan Tegeltija podnijeti ostavku? Pa ministar Grubeša nije osoba koja će reći treba li ili ne treba gospodin Tegeltija podnijeti ostavku. Ono što treba ministar raditi je da proba riješiti zakonska pitanja što se tiču STV-a, jer ako Milan ode sutra, doći će neki drugi Milan, tako da nije problem u Milanu, problem je u zakonu. E to sam vas htio pitati. Je li zapravo glavni problem bosansko-hercegovačkog pravosuđa upravo najčešće spominjana osoba u posljednjih nekoliko tjedana, gospodin Milan Tegeltija, ili je zapravo riječ o cijelom sustavu? I kada govorimo o pravosuđu Bosne i Hercegovine, mi možemo reći da pravosuđe je praktički izdvojeni centar moći. Neka mi oprostite ljudi koji rade u pravosuđu. Mislim, ja jesam njihov ministar, ja njih uvijek štitim. Znate da sam uvijek ovdje pred vama isto tako govorio u njihovu obranu. Ali praktički pravosuđe bi trebalo biti na strani države. Ja ne kažem da država treba imati kontrolu nad pravosuđem, ali nekome treba pravosuđe odgovarati. E sad, ko je ta institucija kome bi trebalo pravosuđe odgovarati i na koji način bi trebalo organizirati pravosuđe u Bosni i Hercegovini? Ja samo mogu reći da je jedino na svijetu u Bosni i Hercegovini na ovaj način organizirano pravosuđe. Da, ali očekujemo da pravosuđe bude neovisno od bilo kakvog utjecaja, bilo političkog ili bilo kakvog drugog. E sad, na osnovu one posljednje afere u kojoj se spominje, dakle, i prvi čovjek VSTV-a Milan Tegeltija, na osnovu toga, dakle, što se u javnosti čulo i vidjelo. Vi kažete, ministar Grubeša nije tu nadležan da kaže treba li ili ne, ali evo, čuli smo i pozive iz ureda visokog predstavnika, veleposlanstava, nekoliko stranih zemalja ovdje, da bi zbog onog što se dogodilo, što smo čuli i vidjeli u javnosti, gospodin Tegeltija treba otići. Pa kad mi pričamo o bilo kojem članu STV-a, mi znamo da su to ljudi visoki, moralni i profesionalnih kvaliteta. Kad govorimo o ljudima iz OSCE-a, iz međunarodnih organizacija, u njihovim zemljama, kada bi član STV-a prešao preko crvenog na pješačkom prelazu, on bi automatski podnio ostavku. Mi govorimo o Bosni i Hercegovini i zato kažemo da mi unutar Bosne i Hercegovine moramo naći zakonska rješenja koja će to definirati. Jer ipak naš mentalitet je poseban, nije opravdanje mentalitet, ali u svakom slučaju moramo naći način kako ćemo te sve stvari u pravosuđu maknuti. Dobro, ali mi niste izravno odgovorili. Dakle, kako ste doživjeli posljednju aferu u kojoj se spominje evo, predsjednik VSTV-a Milan Tegeltija? Spominjete taj moral da pređe dakle, u nekoj strani zemalja zebru na crveno svjetlo iz moralnih razloga. Na osnovu dakle, afera potkivanje 1, očito sada i ovoj aferi potkivanje 2. Je li dakle, to dovoljno, ako je, vi kažete moralnih razloga, onda da gospodin Tegeltija kaže hvala, odstupam s pozicije, pogriješio sam, nisam pogriješio ili što već? Ja u četvrtak očekujem da će on reći da odstupa sa svoje pozicije. To govorite na osnovu onoga što smo danas čuli u Banja Luci na preskonferenciji, jučer gostovanje ovdje kod nas ili? Ne, on je najavio da će u četvrtak imati preskonferenciju, da će objaviti svoju odluku. Ja očekujem da će ta odluka biti ovakva kako sam malo prije rekao. Jeste se čuli međuvremenu? Jeste ikad razgovarali vi, gospodin Tegeltija? A jesmo, mi smo imali prošli tjedan jedan službeni sastanak i mi razgovaramo. Jeste ga pitali o ovoj aferi? Ne, afera nije bila izišla kada smo se susreli. Razgovarali smo o unapređenju zakona o VSTV-u, jer VSTV nama kao predlagaču i obrađivaču zakona mora dati mišljenja. I mi smo poslali naš taj dopune izmjene zakona o VSTV-u njima na mišljenje i tu smo razgovarali jer su imali neke određene primjedbe kako bi ih mi mogli otkloniti, kako bi zakon mogao ići u proceduru do kraja godine. Ove dopune izmjene, ne govorimo o cjelovitom zakonu o VSTV-u za koje se Ministarstvo pravde izdašno zalaže. Mi smo formirali već nekoliko puta radnu grupu, pozivali članove u radnu grupu da se aktivnije uključe da napravimo cjeloviti zakon o VSTV-u. Dobro, ali kažete, evo tad niste razgovarali sa gospodinom Tegeltijom. Danas s njim razgovaraju Milorad Dodik i Željka Cvijanović. E sad, da li ovakvi susreti na neki način samo idu u prilog onima koji kažu da je prvi čovjek VSTV-a zapravo pod političkim utjecajem? Upravo gospodine i gospođe s kojima je danas bio u društvu. Pa ja to ne znam i ne mogu to sasvim. Dobro, ali evo možete li mi kao ministar pravosuđa dakle reći, je li u redu da se prvi čovjek dakle visokog sudskog i tužiteljskog vijeća dakle sastaje sa predsjednikom jedne političke stranke i dakle predsjednicom jednog BiH entiteta. Ali sad se ponovno vraćamo na onaj početna pitanja, početne moje odgovore. Znači, kome odgovaraju ljudi u pravosuđu? Tko su te institucije? Kome odgovarate vi? Ja imam vijeće ministara. Dobro. A kome odgovara gospodin Tegeltija? Znači, ja sam politička osoba. Mi se ne možemo ni u jednom segmentu... Jasno, odgovorili ste mi. Kome odgovara gospodin Tegeltija? Mjeriti. Ali ja ne znam kome odgovara gospodin Tegeltija. Pa što će onda na raportu kod gospođe Cvijanović i gospodina Dodika? Je li trebao doći kod ministra pravde?
Jel treba i uopće ići kod bilo kojeg političkog dužnosti? Mislim da je, da je VSTV prošli tjedan napravilo dobar iskorak, jest da su se oni međusobno sastali. Jer ako je to nezavisno tijelo, sastavljeno od pojedinaca iz institucija... Ali šta je to uspjeh, gospodine Grubeša? Što su se sastali? Zato su plaćeni da se sastaju i da održavaju sjednice. Ne, razgovarali su o problemu. Znači, tu je trebao gospodin Tegeltija tražiti svoju zaštitu, odnosno tu je trebao tražiti savjet i tu je trebao tražiti sugestije. Jel gospodin Tegeltija uopće trebao biti prisutan na toj sjednici gdje se raspravlja o njemu? Ja ne znam do kraja poslovnik Evo ja ću vam reći. Dakle, član 7 poslovnika o Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću. Čudno mi kako ne znate, a ministar ste pravosuđa. Ali dobro, ne očekujem da znate na pamet, ali evo. Kaže da propisuje razloge za izuzeće člana Visokog sudskog i tužiteljskog vijeća ako se radi o pitanju koji se tiču njega samog ili postoje druge okolnosti koje dovode u sumnju njegovu nepristrasnost. Po ovome, dakle, po poslovniku... Zašto onda kažete da je uspjeh, dakle, ova sjednica VSTV-a, znači, gdje se raspravljalo, vidjeli smo način na koji se raspravljalo, vidjeli smo podijeljeno VSTV? Kažem da je to institucija koja se treba govoriti o ovim problemima. Zato kažem da je to uspjeh. Nije uspjeh, nije potreba da predsjednik VSTV-a razgovara bilo s kojim političarom, bilo s kojim političkim dužnosnikom. Znači, pa smatrate da danas nije trebao ići na noge Miloradu Dodiku i Željki Cvijanoviću? Smatram da nije trebao. Ali to nije bio prvi put, gospodine Grubeša, da dakle, prvi čovjek VSTV-a ide kod Milorada Dodika. Sjetimo se onog sastanka u Istočnom Sarajevu. Pa dakle, ovo je bila i druga afera. Je li još ranije Milan Tegeltija iz moralnih razloga treba ustupiti sa svoje pozicije? Pazite, vi mene pitate šta je trebao napraviti netko drugi. Ja mogu govoriti samo što sam ja trebao napraviti. Šta je trebao napraviti gospodin Tegeltija? Da li je trebao ranije napraviti određeni iskorak? Da li je trebao ranije sa nekim drugim susretati? Ja to ne mogu komentirati. Možete li komentirati ove najave koje se sve češće spominju u javnosti da ukoliko, dakle, gospodin Tegeltija, kako i vi kažete, sami očekujete da odstupi u četvrtak, da on zapravo za svoju zamjenicu na neki način traži gospođu Jadranku Stanišić, dakle sutkinju, koja je zapravo na neki način, pa evo, dovedena zapravo njen suprugu u neki poslovni odnos sa gospodinom Tegeltijom, o čemu je on jučer govorio ovdje u našem studiju. Ali čuli smo, dakle, ove najave članova vijeća iz RS-a. Oni kažu da bi se mogli povući iz VSTV-a, dakle, uvjetuju, ukoliko, dakle, Jadranka Stanišić ne bude imenovana. Što bi to značilo za VSTV? Ali evo, malo prije ste me onako prozvali da ne znam dio poslovnika, odnosno pravilnika njihovog Nisam vas ja prozvao, sami ste kazali da baš ne znate taj član 7 poslovnika koji... Ali ovaj dio znam. Znači, kada se biraju, članovi VSTV-a predlažu između sebe ko će biti predsjednik. Dobro, ali vidjeli ste, dakle, ovo uvjetovanje, dakle, koje se spominje na pojedinim portalima. Točno, kolege sa portala istraga.ba kažu da su suci iz, dakle, odnosno članovi vijeća iz RS-a kazali da ukoliko se gospođa Stanišić ne bude imenovana, da će biti dakle, takva situacija da će se oni povući iz VSTV-a. Ma nema potrebe za bilo kakvim uvjetovanjem. Mislim da VSTV institucija, krovna pravosudna institucija u Bosni i Hercegovini, takva je kakva je, imamo što imamo, moramo tražiti načine da pravosuđe rasteretimo svih ovih afera i da pravosuđe krene naprijed kao i čitava Bosna i Hercegovina. To, gospodine Grubeša, evo, slušam od vas već dugi niz godina. Evo, već ste u drugom mandatu kao ministar pravosuđa, ali ništa se ne mijenja u praksi. Dakle, kažete, moramo prihvatiti tako kakvo je. Je li to alibi, opravdanje da kažemo da je, dakle, prvi čovjek se dovodi u vezu određene afere, pa da vidimo, dakle, emisija OSCA, izvješće o radu bosansko-hercegovačkog pravosuđa nije nimalo dobro. Bio je tu i prošle godine gospodin Pribe. Dakle, situacija nije dobra. Je li alibi to što vi kažete, situacija je takva kakva je, prihvatimo je? Ne. Niste me dobro razumjeli. Ja nisam rekao da je situacija takva kakva je koju treba prihvatiti, lošu stvar. Mi trebamo prihvatiti VSTV kao VSTV. Trebamo tražiti zakonska rješenja kako unaprijediti rad VSTV-a i njegovih članova. Izbor članova VSTV-a. Mi imamo sada situaciju da suci, tužitelji i odvjetnici biraju i suce i tužitelje. E, odlično. Dali ste mi onda šlagvor za iduće pitanje. Kada su došle, dakle, same izmjene zakona o VSTV u parlamentarnu proceduru, pa sjetimo se i za smjenu aktualnog saziva VSTV-a. Dakle, članovi stranke koji dolaze iz HDZ-a, dakle, iz vaše matične stranke, zajedno s SNSD-om, dakle, nisu glasali za smjenu VSTV-a. Ali nije poanta smjena VSTV-a. Znači, mi ćemo smijeniti Kurto da dođe Murta, ako tako govorimo. Znači, mi moramo naći... Ajde, preformuliramo da smijenimo loše Kurtu, a da dođe dobar Murta. A kako mi znamo da će doći dobri? A kako znamo da neće? I zašto mi govorimo da neko loši? Ne možemo govoriti za sve članove VSTV-a da su loši. Znači, mi imamo sada situaciju gdje je predsjednik napravio... Ne govorimo to, evo, ja to ne govorim, ne govori to javnost. Evo, to govore i službena izvješća. Dakle, izvješća koja imamo od strane misije OSCA koja su pokazala, dakle, loše rezultate. U redu. Loši su rezultati. Ali ja vam sada govorim, znači, ako je naš VSTV strukturiran na ovaj način, gdje su nam i suci, i tužitelji, i odvjetnici, zajedno biraju
i suce i tužitelje na svim razinama, to nešto nije u redu. Jer mala smo sredina, svakoga praktički poznaje, tu može doći do puno zloupotreba. Mogućnost je velika za puno zloupotreba. I s te strane, i Ministarstvo pravde je predlagalo već ranije cjelovito zakonsko rješenje po pitanju STV-a, gdje ćemo mi odvojiti tužiteljski dio i ovaj sudski dio. I kakva je bila sudbina tog zakonskog rješenja? I još je u proceduri. Jeste vidjeli one koji će navodno parlamentarnu proceduru uputiti zastupnici iz Demokratske fronte? Nisam vidio taj zakon, vjerojatno će doći na mišljenje u Ministarstvo pravde, pa ću ga tada vidjeti. Dobro. Niste mi malo prije samo izravno odgovorili, dakle, kada je HDZ glasao protiv smjene aktualnog saziva VSTV-a, mislite da je u tom trenutku to bio dobar potez? Dobar je to bio potez. Je li VSTV pod političkim utjecajem? Kako će biti pod političkim utjecajem ako govorimo o neovisnosti svakog pojedinoga suca ili tužitelja? A mi znamo da se u VSTV biraju suci i tužitelji. Pod političkim utjecajem samo na onaj dio, ako govorimo da parlamentarna skupština bira jednog člana, odnosno vijeće ministara bira jednog člana. A zar vi ne vidite političku utjecaj kad prvi čovjek VSTV-a ide na noge Miloradu Dodiku? Ne, konkretno, dakle, on to radi. Moguće da rade i ostali članovi VSTV-a, dakle, ali to u javnosti ne vidimo. Ali, dakle, jasno i otvoreno, Milan Tegelti je već drugi put, dakle, ide na noge Miloradu Dodiku. I kako onda da vjerujemo da je VSTV politički neovisna institucija? Pa ja ne znam o čemu su oni razgovarali. Ja ne znam koje su njihove relacije. Niste vidjeli poruke koje su poslane. Dakle, između ostalog da je kazao, između ostalog Milorad Dodik danas, da ovo nije prvi put da se Milan Tegeltija nađu u aferi, ali isto tako da je ovo zapravo sve na neki način montirano od strane Sarajeva, pozvao sve Srbe da se čuvaju, citiram, u Sarajevu, jer to nije normalna sredina, da će se to dogoditi svima, onim kadrovima iz RS-a koji provode politiku RS-a, ali da oni trebaju ostati časni, dakle, i onog projekta u Republici Srpskoj, a oni koji dakle prihvate da budu podanici, citiram, dakle, politika koje se nameću od strane političkog Sarajeva međunarodne zajednice su prodani i kupljeni od strane tih faktora. E sad, kad čujete takvu izjavu Milorada Dodika i stavite u kontekst sa onim što se događa s Milanom Tegeltom, kako bi onda vi tumačite? Tumačim zabrinutost člana predsjedništva iz Republike Srpske za Srbe koji dolaze u zajedničke institucije. To su državne institucije. Kako ih nazivaju, tako je. Institucije Bosne i Hercegovine. Institucije Bosne i Hercegovine. Evo, vi ste pripadnik hrvatskog naroda. Jeste vi na neki način ugroženi u institucijama Bosne i Hercegovine? Već drugi mandat obnašate kao ministar pravde. Znači, apsolutno nikako. Evo, ja nisam osjetio nikakav pritisak, nikakvu represiju, nikakvo nepoštivanje od strane Sarajeva prema meni kao Hrvatu koji sam došao ovdje. A jeste li, recimo, čuli da vam se žale kolege u prošlom sazivu koji su bili Saveza za promjenu, ministri Šarović, Crnadak, bio je tu i ministar Mektić, su vam se oni žalili da su ugroženi, da im se evo, ovo što rade na neki način može obiti o glavi? Dobro, mi nismo pričali tako duboko i tako na intimne stvari. Mi smo uglavnom razgovarali načelno o poslu i o stvarima koje se tiču vijeća ministara, ali ovome dijelu kako se osjeća, kako ko radi u Sarajevu, ja nisam, nažalost, evo, nisam pričao s tim kolegama. Dobro, pitat ćemo kasnije to i ministra Crnatka, zapravo što on kaže nove izjave, ali dakle vi ste i dalje pri toj tvrdnji da zaokružimo ovu temu, ovu priču, da je VSTV politički neovisna institucija. VSTV politički neovisna institucija i ona mora takva ostati. E sad, Europska komisija je u lipnju ove godine najavila da će uskratiti novac BiH pravosuđu, uslovljavajući VSTV da se ozbiljno posveti istraži navode o koruptivnim radnjama u sudstvu. Zabrinjava li vas ta najava? Apsolutno da zabrinjava, jer praktički kada međunarodni čimbenici razgovaraju sa članovima VSTV-a, odnosno i sa predsjednikom VSTV-a, tako isto na isti način razgovaraju sa ministrom pravde i ministrima pravde unutar Bosne i Hercegovine. Tako da meni je to sve poznato i naravno da nas to zabrinjava i mi od strane Ministarstva pravde pokušavamo izvršiti naše obaveze koje jesu prema narodima u Bosni i Hercegovini i prema međunarodnim obavezama kako ne bi došlo do bilo kakvih zastoja po pitanju dodjele sredstava. E sad, je li vas na neki način i zabrinulo ono što je iznijela misija OSCE-a u Bosni i Hercegovini? Dakle, vidjeli smo nimalo dobri rezultati, vidjeli smo, dakle, razina korupcije izuzetno prisutna u Bosni i Hercegovini. Onda smo vidjeli i tu reakciju, dakle, gospodina Tegelte koji je burno reagirao na Twitteru, kaže da ga je na neki način misija OSCE-a etiketirala, a zapravo ona nema mandat da to radi. Evo, vi kao ministar pravosuđa imali pravo misija OSCE-a da iznosi, dakle, i da pravi analize koje pravi? Evo, i malo prije ste spomenuli, tu sam već dva mandata. Znači, svaki moj nastup je bio pozivanje bilo koga koji ima nešto vezano za pravosuđe. Pogotovo eksperti koji dolaze izvana, koji mi težimo da naše zakonodavstvo uskladimo sa evropskim zakonodavstvom, koji nam imaju šta toga puno za reći. I naravno da svaka kritika, svaka sugestija je dobrodošla.
Evo, vas moram pitati dakle, ovaj dio koji ste vi malo prije kazali, dakle, smatrate da jeste branili, dakle, u nekoliko navrata ovdje branili bosansko-hercegovačko pravosuđe, ali oni navode, odnosno konstatiraju da izuzetno loše istrage izrade optužnica zajedno sa radikalno nedosljednim tumačenjima zakona koje obično rezultira oslobađajućim ili blagim presudama i da bi mogli biti u određenoj mjeri plod loše namjere ili neprimjerenog utjecaja prije nego neznanja. Tako da tumačimo onda ovo što ste naveli. Opet, spomenuli su zakonska rješenja. Znači, mi moramo zakonskim rješenjima biti što precizniji. Tako da ne bi bilo, da nema prostora ni tužiteljstvima prilikom istraga, niti sudovima prilikom donošenja odluka kakve će kazne, hoće li biti osuđujuće ili oslobađajuće u pojedinim predmetima. Spominjete zakonska rješenja. Prije evo nekoliko mjeseci donesena je konačno usuglašena revidirana strategija za procesuiranje ratnih zločina. Što se u međuvremenu dogodilo u praksi? Je li se s onog što ste dogovorili, potpisali, išta dogodilo? Ono čega se ja bojim je da ne bi sad ponovo protekle dvije godine, kao što smo i čekali na usvajanje revidirane strategije, da ne bi ponovo čekali da onaj strateški ciljevi dvije godine čekaju da bi se do kraja implementirali. Ja se nadam i vjerujem i imam nekakve informacije iz tužiteljstva da oni nastavljaju raditi. Imali smo i danas situaciju u Banja Luci gdje su uhićene određene osobe za ratne zločine, da će se ratni zločini, kako je planirano, završiti do kraja 2023. godine. Da, ali u misiji OSCE-a navode da ih zabrinjava zapravo da je samo 12% dramatičan pad broja novih optužnica te pad stope osuđujući presude, što znači da se u praksi očito još uvijek ništa nije promijenilo. Je li ovo samo danas kap u moru, ovu policijsku akciju koju smo vidjeli, uhićene osobe, dakle nije prvi put, a znamo kako su određeni procesi završavani ili još uvijek stoje u ladicama? Već sam to nekoliko puta govorio. Znači, Jeste, i gospodine Grubeša, zato vas to i pitam. Dakle, ponavljam evo iz godine u godinu, iz gostovanja u gostovanje iste stvari, a situacija se na terenu uopće ne mijenja. Pa znam, ali protek vremena nama onemogućava da se do kraja završe procesi. S druge strane, mi imamo dosta počinitelja koji nisu dostupni bosansko-hercegovačkom pravosuđu. I to smo već govorili i strategiju smo to i definirali. Da se pravosuđe unutar Bosne i Hercegovine, naravno i u suradnji sa žrtvama, nađe način, nađe tu hrabrost da se ustupi zemljama gdje se nalaze počinitelji, da se ti predmeti završi. Ali zanimljivo da to sad vi govorite, vi pozivate, a znamo da ste i vi na neki način donosili neke odluke i omogućavali da se određenim osobama omogući dakle, suđenje u drugim zemljama, da tamo služe kaznu i da budu na kraju krajeva evo, prebačeni ovdje. Dakle, znate o kome govorim. Dakle, slučaj evo sad već pokojnog, dakle, osuđenog, dakle, Maka Radića, koji je evo, ubijen prije nekoliko mjeseci. Mislim, niste dosljedni. Pričate jedno, a radite nešto sasvim drugo. Ne, gledajte. Prilikom prebacivanja bilo kojeg zatvorenika u neku drugu zemlju, znači ja moram poštivati zakon. Ako zatvorenik ima dvojno državljanstvo i traži da služi kaznu u zemlji drugoga državljanstva, ja mu to moram omogućiti. Znači tu je zakon jasan. Ali ja vam govorim za procesuiranje ratnih zločina. Znači mi ne trebamo ovdje trošiti vrijeme da kažemo da ratne zločine, odnosno predmete ratnih zločina, trebamo odugovlačiti. Mi njih moramo završiti. Kada spominjemo ratne zločine, moram vas pitati za još jednu aktualnu temu. Sutra će u gostu našoj emisiji predsjednik biti Valentin Insko, bio je ovdje u danu uživo prije 7 dana i tada je kazao da svi oni koji negiraju genocid, da svi oni koji veličaju ratne zločince, da će tražiti da im bude zabranjena ulazak u zemlje Europske unije. Mnogo je, gospodine Grubeša, i oni koji su HDZ u Bosni i Hercegovini koji veličaju ratne zločince. Jeste li o tome možda razgovarali nekim stranačkim organima? Je li vas zabrinula ta najava gospodina Incka? Pa nije mi uopće zabrinula najava gospodina Incka. Ja ne znam da unutar HDZ-a iko ima da veliča bilo koga ratnog zločinca ili da negira genocid. Tako da imate amneziju. Pa sjetimo se dolazak dakle, osuđenog ratnog zločinca Darija Kordića. Koga je dočekao? Koga je veličao? Evo, sad vi meni kažete da imam amneziju. Dobro, možda ja ne znam. Ja kažem kao da imate, jer odjednom se ne sjećate toga. A kažete, ne znate da li tko veliča. Dobro, nisam tada sve upratio, znači nisam bio toliko politički aktivan. Ali evo, ja vam sada govorim, znači pitali ste me na stranačkim tijelima gdje sam ja prisutan. Nije se nikada niko posebno isticao po tom pitanju i ja ne znam da u HDZ-u postoji takva. A na komemoraciji u Maku Radiću nisu bili tamo prisutni određeni pripadnici Hrvatskog narodnog sabora pa i HDZ-a? Ali gledajte, ako neko to je bilo u bliskoj prošlosti, pa ne možete mi sad reći da se toga ne sjeća. Ako neko ima obiteljske ili prijateljske veze sa pokojnikom, bez obzira o kome se radi, ne možemo mi toj osobi zabraniti da dođe na posljednji njemu ispraćaj.
Slažem se s tim, ali koji se, evo onda se vratimo na ovaj slučaj Kordić, koji su onda obiteljske, bliske veze gospode, odnosno gospodina Dragana Čovića, Borjane Krišto, Marinka Čavare, Lidije Bradara sa Darijom Kordićom? Mogu vam samo ponoviti ovo što sam rekao. Znači, nisam bio toliko politički aktivan. Otkad sam u HDZ-u, mi nismo na taj način razgovarali. Dobro. Moram vas pitati i za rad državnog zatvora. Nedavno ste bili u posjetu u ovoj instituciji. Kako stanje ste zatekli? Jeste li zadovoljni? Kako se radi? Znači, državnim zatvorom sam prezadovoljan. Znači, mi imamo sada situaciju da nam se iz entitetskih zatvora prebacuju svakodnevno zatvorenici u državni zatvor. Svi oni koji su, znači, zakonom o izvršenju kaznenih sankcija na nivou Bosne i Hercegovine, zatvorenici, odnosno osuđenici suda Bosne i Hercegovine su zatvorenici novog državnog zatvora. I osoblje se uhodalo, rade. Mislim da to ide u dobrom smjeru. Da li u dobrom smjeru ide priča o imovini Bosne i Hercegovine? Zašto to vas pitam? Dakle, vi ste na neki način glavni čovjek u državi za to, kao ministar pravde, u vašoj nadležnosti su i državni pravobranitelji. E sad, sve se češće spominje da su državna i vojna imovina na neki način glavni uvjeti za gašenje OHR-a. Ministar Grubeša, da li je sazrelo vrijeme da Bosna i Hercegovina zapravo dobije ministarstvo za državnu imovinu kao i ostale zemlje regije? Evo, vidjeli smo sada i posljednji slučaj vezano za gradnju hidrocentrala između BiH entiteta Republike Srpske i Srbije. Pa definitivno mi moramo rješavati puno stvari u Bosni i Hercegovini. Vidite vi da nam mladi ljudi što sve više odlaze, nisu zadovoljni. Mi pokušavamo stalno naša zakonska rješenja uskladiti sa europskim zakonskim rješenjima. Znači, pred nama je puno posla, puno obaveza. Imovina je osnovno ljudsko pravo, znači pogotovo kad govorimo o pojedincima, kad govorimo o državi. Isto tako se mora prema tome postaviti. Mi evo smo na Vijeću ministara i uputili zahtjev da formiramo to povjerenstvo za državnu imovinu. Čekamo da nam se institucije jave sa predstavnicima svojim, tako da moramo rješavati to pitanje. Imate li informaciju jesu li ispoštovani interesi Bosne i Hercegovine u ovom ugovoru koji su napravili Srbija i Republika Srpska vezano za hidrocentrale? Nemam informaciju. Nemate? Nemam. Vidjeli smo se u izbornoj noći, točnije bili ste u našem specijalnom programu zajedno sa kolegom Borisom Brezom iz Prozora Rami. Sada nas čekaju izbori u Mostaru. Evo, Prozoru Rami, iako ste imali velika očekivanja, niste uspjeli tamo da slomite tu utvrdu 90-ke koja je već tamo već dugi niz godina. Tko će pobijediti u Mostaru, gospodine Grubeša? Pa teško je prognozirati jer 12 godina mi u Mostaru nismo imali izbore. Nama je sada prvotni cilj da Mostarce nekako uvjerimo da treba izići i to svoje demokratsko pravo iskoristiti. A ko će pobijediti, pobijediti će bolji. U ovom slučaju HDZ BiH. Vidjet ćemo 20. prosinca. Hvala vam mnogo, ministre Grubeša. Hvala i vama. A dakle, ministar pravde Bosne i Hercegovine, gospodin Josip Grubeša, bio je gost naše emisije Dan uživo. Ostanite s nama. Nakon reklama idemo do Banja Luke. S nama potpredsjednik PDP-a Igor Crnadak.